kao što sam rekao da ćemo razgovarati o aktualnim temama, konkretno smo razgovarali o rebalansu proračuna koji će biti ovaj tjedan na vladi i nekim elementima u tom dijelu. Razgovaralo se, premijer nas je upoznao sa prijedlogom za državnu odvjetnicu i ostale teme malo oko učinaka mjera vlade, dakle koliko je tih korisnika, što bi još se moglo napraviti. Oko raspuštanja Sabora? Nismo o tome, ništa baš ono konkretno, jer pred nama je još dosta intenzivan rad Sabora, treba donijeti rebalans, treba još donijeti zakon sanaciji šteta od potresa, znači dosta stvari koje će se još morati ovih dana donositi, treba još odraditi dosta stvari vezano za školske godine, tako da ima još dosta posla. Razgovarali ste o rebalansu, ali je li bilo riječi i o raspuštanju Sabora? Razgovarali smo prvenstveno o rebalansu i što će nam biti teme sljedećih tjedna. I ono što je mene zanimalo je da se u rebalansu, pored svega što je ministar financija rekao, bude jasna poruka da se investicije javnog sektora potiču i nastavljaju. Znači nema zaustavljanja. A da će se onda nakon izbora poslati jasne poruke kako ćemo i na koje načine financirati i poticati investicije privatnog sektora. I druga tema da će se ovaj tjedan, sad su zadnja usklađivanja, na vladi proći zakon o odgoju i obrazovanju, a onda sljedeći tjedan u Saboru što je podloga za donošenje svih potrebnih odluka za završetak školske godine, mature i upise. Prije je počelo da bi sada rasprave oko toga počeli se raspustiti Sabor? Mislim da je ovo redovni sastanak prvog utorka u mjesecu i sigurno će jedna od tema biti i kada se planira na izbore. O tome trebaju svi zajedno raspraviti. Stav Hrvatske narodne stranke moj osobni je da se vrlo skoro moraju donijeti ozbiljne mjere u gospodarstvu, kako pratiti investicije, kako što u većem broju zadržati zaposlenost, kako osigurati plaće. To su dugoročne mjere, skupe mjere i one se ne smiju donositi u zadnjem mjesecu mandata, nego u prvim mjesecima. Koalicija s HDZ-om, jesu li Jasenovac i Okučani i ovi prijepori oko Za dom spremni, je li to nešto promijenilo vaše razmišljanje? Je li vas udalo od koalicije ili je sve stabilno? Dakle, populisti i ekstremisti u hrvatskoj politici će sigurno nametati teme koje su nametali zadnjih 20 godina. I ako prevladava tema Za dom spremni, onda ćemo se vratiti u kampanju koja je slična bila 2003. godine. Ja stvarno želim da izađemo sa gospodarskim programima, da pričamo o tome kako Hrvatska treba izgledati 2022. ne na grobljima, nego u industriji, u tvornicama, u plaćama, u obrazovanju, u školama, u bolnicama. I ako ta tema bude dominantna u izborima, a to je kako će Hrvatska izgledati sutra, onda se ja ne bojim za uspjeh Hrvatske narodne stranke. Ne znamo detaljno koje će biti teme, ali bit će sve aktualne teme, to je sigurno. Raspuštanje Sabora? Pa vjerojatno je sad već sazrelo vrijeme da će i to biti jedna od tema. Šta mislite o ovom prijedlogu da budu u Srbiji? Pa ništa, mislim, nema tu nekakve velike mudrolije. Stvarno ono što svi govore, da li će izbori biti u srpnju, da li će biti u rujnu ili u studenome, nije toliko bitno. Mislim da ako se stvarno stvore ovi preduvjeti da se omogući, dakle, i kretanje ljudi i sve ostalo i da se stvore epidemiološki uvjeti, da zašto ne? Jeste li vi s nekim u pregovorima, razgovarate li s HDZ-om s nekim? Pa nismo započeli nikakve konkretne pregovore, očekuje se da ćemo ovih narednih dana u principu donijeti odluke i odlučiti se kako i na koji način. Ko je u igri? Pa nemamo mi nekih velikih kombinacija kao Hrvatska demokršćanska stranka, mi smo na zadnjim izborima bili koalicijski partner u nekim izbornim jedinicama, znači to je ona takozvana točkasta koalicija sa HDZ-om. Ukoliko će oni smatrati da idu sa nekim partnerima, vjerojatno će ponuditi, ako pak ne, naćemo neko drugo rješenje u nekoliko izbornih jedinica, ali ne u cijeloj Hrvatskoj. Hvala vam. Molim. Dakle, bio je redovni sastanak vladajuće koalicije. Na kom smo sastanku prije svega razgovarali o svibanjskom paketu mjera vlade, a koji paket podrazumijeva smanjenje parafiskalnih i neporeznih davanja, kojima su opterećeni
hrvatski građani i poduzetnici. Bilo je riječi o rebalansu proračuna koji bi trebali usvojiti kako bi s jedne strane pokrili, ako tako mogu reći, dosadašnje mjere gospodarske koje se financiraju iz državnog proračuna i uskladili sa najnovijim mjerama i planovima vlade. I s treće strane upoznali smo, predsjednik je upoznao naše koalicijske partnere sa razgovorom sa sindikatima državnih i javnih službenika i namještenika. Svakako ovaj tjedan ide u Saboru imenovanje glavnog državne odvjetnice i to su bile teme o kojima smo danas razgovarali i jasno čime su se naši prijatelji iz vladajuće koalicije u potpunosti suglasili i dali potporu onome što je predsjednik vlade na sjednici, na sastanku iznio. Pa evo vidjet ćemo, mislim, prošli tjedan znate da smo donijeli na sjednici vlade program konvergencije i praktički objavili, obznanili naše projekcije makroekonomske i to je onda temelj i za ono što ste nas već puno puta pitali, hoćemo li, da li je potreba za ići u rebalans. Znate da smo stvorili zakonski okvir da možemo i u okviru vladinih mjera preraspodjeljivati određena sredstva, što smo učinili jedanput prije već sad nekoliko tjedana, onih 2 milijarde i 100 milijuna kuna. Međutim, sad naravno kad imamo manje više sve te inpute koji su nam potrebni, a u isto vrijeme da stvorimo adekvatan prostor da možemo kako na domaćem tako i na međunarodnom tržištu kapitala ispunjavati naše potrebe za financiranjem, onda radimo i na tome. Jučer ste čuli, pa ću ponoviti samo kratko, dakle u relativno kratkom roku, znači za ovaj tjedan izuzetno važno 2 događaja. Jedan je bilo refinanciranje, odnosno reprogram velikog trezorskog zapisa u iznosu od 7 milijardi i 700 milijuna kuna i jučer smo izdali obveznicu na domaćem tržištu u iznosu od milijardu i 445 milijuna eura na rok od 7 godina uz prinos, odnosno kamatnu stopu od 0,75%.